Pozdrav ekipa, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta vam pokazujem vrt, kao što sam vam obećala. Napokon je gotov i danas ćete ga premijerno vidjeti ovdje u ovom videu. Prvo ću vam ispričati malu priču o svemu, a to je da znate i sami da je vrt trebao biti na ljeto, ali kako smo na ljeto više izbivali, bili na moru, jednostavno je bilo nemoguće izvesti, a i na kraju je ispalo da je to bila dobra odluka zato što po ljeti bi se vjerojatno trava osušila ili se ne bi dobro primjela. Mi smo, kao što vidite, htjeli travnati tepih. Tako da su nam objasnili da je jesen zapravo odlično vrijeme za sadnju i tako smo i napravili. U suradnji sa vrtnim centrom Flora, koji su opremili sa prekrasnim biljčicama ovaj moj vrt, napokon smo posadili sve biljke i travu. Sad ćemo vam pokazati sve detalje. Ali naravno, krenut ćemo s tim da ću vam umetnuti dio kako je vrt izgledao prije dok nije bilo ničega, odnosno još kad smo kupili stan, cijela šikara, onda onaj dio poslije koji ste mogli vidjeti u nekim mojim videima, stara trava, sve, znači, bilo ono u nagibima, bilo je dosta lokvica gdje se skupljala voda, znači tu se sve trebalo iznova maknuti zemlja, staviti novo zemlja, poravnati cijeli teren, napraviti pad, zasaditi travnati tepih i biljke. Tako da, pogledajte sad kako je to sve izgledalo prije, a onda se vraćamo ponovno ovdje sa detaljima. Krenimo od ovog dijela, kao što vidite, maknuli smo stare tuje i posadili fotinije koje će biti ograde, isto kao i sa ove strane ovdje. S ove strane smo stavili evonimuse kako bi prekrili ove cijevi koje su iza za vodu. Pofarbali smo ove gumbeke u boju isto kao zid. Stavili travnati tepih koji smo umeđili sa rubnjacima. U ovaj kut smo stavili lojtricu i jedan puzavac koji se sad trenutno ne vidi, ali s vremenom će se on penjati po ovoj lojtrici i lijepo će izgledati ovako nešto slično kao tu kod susjeda. Tako da i to će biti isto zanimljivi dio. Evonimusi će isto rasti, odnosno bujati više onako u kuglicu, pa ćemo ih onda reckati i slagati kako već želimo, ovisno, znači, kako će rasti. Bilje smo nabavili iz vrtnog centra Flora. Obavezno pogledajte, ako će i vama nešto trebati za vrt. Kamenčići koji prekrivaju drenažu koja je napravljena cijelim ovim putem i iza na drugoj strani, kako bi voda odlazila gdje treba, i cijeli teren smo poravnali, odnosno ima pad na onu stranu kako se ne bi zadržavale lokvice od vode. Ovdje smo u kuteve stavili dvije tise koje su malo dajale dinamiku. Na ovom dijelu napravili smo roštilj koji je slične boje kao i ovaj zid, tako da se super uklopio. Ovu žicu koju vidite ovdje, to je struja, to još moramo napraviti. Ovdje će se raditi fini roštiljčići za društvanca. Ovdje imamo također mali kutak sa ružmarinom, puzavcem koji će lijepo se razgranati u ovom dijelu. I s ove strane fotinije koje će također napraviti ogradu. Ovdje smo ostavili stare tuje. Ovdje u čošak smo stavili jedan japanski javor koji je stvarno
prekrasno došao ovom kutu pored terase. Sada je jesen pa je već malo počeo puštati listiće, ali iduće godine kao i cijeli vrt, jer vrt je proces, treba vremena, sve naraste i procvate. Tu smo isto stavili još jedan javor koji će biti crvene boje. Što se tiče trave, odlučili smo se za travnati tepih koji je postavljen i sada ga moramo zalijevati 3 tjedna svaki dan, sunčani dan naravno, kako bi se trava prihvatila i pustila korijenje. To neka znam provjeriti ovdje ovako. Evo ga, već je malo počelo puštati korijenje, znači treba još vremena. Kao što su i meni objasnili, vrt je proces, znači treba vremena. Ovo su biljčice koje su tek na početku i jedva čekam proljeće pokazati vam kako će izgledati kad one narastu, kad procvatu, kad probujaju. Onda ćemo na proljeće uzeti i još dodatni namještaj vrtni koji ćemo staviti tamo u drugom dijelu vrta iza. I veselimo se roštiljenju, društvancima i tako to. A do tada mogli ste vidjeti Bubu kako uživa već u vrtu. Jer njoj ne treba ništa posebno, njoj je ovo već špica života. Jako joj se sviđa, kao i nama. I evo, već samim time da onak je ljepše i ugodnije oku i funkcionalnije je velika stvar, a na proljeće još kad sve probuja i prozeleni, bit će savršeno. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Pišite mi ako imate neke savjete za vrt, kako vam se sviđa. Ili bilo šta što vas zanima, ja ću vam probati odgovoriti. A do nekog drugog puta, šaljem puse, vidimo se!